Dobrodošli u još jedan školski sat. Ja sam Krešimir Škuljević, radimo povijest 5. razred prema novom metodičkom priručniku Škola za život. Idemo dalje sa temom Biti rimski car. Prošli školski sat smo radili Hadrijana, ovaj školski sat radimo Hadrijana, prošli školski sat smo pričali Augusta. Glavna tema zapravo, s obzirom na ishod, bavimo se o rimskim carima koji oblikuju prikaz jednog rimskog cara. Mnogi su zapravo uzimali Augusta kao osnovnu temu, što je zapravo jako dobra ideja. Ja sam odlučio izabrati još jednu osobu za koju sam smatrao da je dosta raznovrsna i da možemo reći aktivnosti te osobe i carstva dovoljno govore sami za sebe. Pa krećemo zapravo. Hadrijan je, ovdje vidimo jedan njegov brončani prikaz, izvor je Pinterest, jednostavno napišete njegovo ime i pokazat će se njegova slika. Nema ih mnogo iz tog razdoblja, pa zato nisam posebno ni navodio izvor. Hadrijan je rođen 76. godine, upravljao je Sirijom kada je došao na vlast, imao je nekih 40 godina kada je došao na vlast, s obzirom na njegove karakteristike bile su dosta, možemo reći, široke. Imao je sklonost prema književnosti, imao jako veliki interes prema arhitekturi i bio je iznimno inteligentan i to se često zapravo spominje i siguran sam da to nije bez razloga i da to nije bila nekakva, možemo reći, povijesna poštapalica koja se prepisivala, nego da je to bila karakteristika koja je zapravo obilježavala njegovo razdoblje vladanja. Vladao je jako dugo, što znači da je bio dobar vladar i vidjet ćemo pozitivan vladar jer je na pozitivan način vladao. Vladao je sve do 138. godine nakon Krista, ali ipak moramo reći imao je ipak malo sreće utoliko što je došao na vlast nakon Trajana koji je završio proces osvajanja. I ako možemo reći da je Rimsko carstvo živjelo u razdoblju mira, živjelo ga je za vrijeme Hadrijana. Osnovno obilježje njegovog vladanja, ja bih to nazvao, jednostavno je bilo nadgledanje. Volio je često obilaziti, nadzirati, promatrati, sudjelovati, savjetovati. Ne možemo reći da je samo primao informacije, nego je često davao svoje stavove, ali su se temeljile na njegovom ogromnom životnom iskustvu. Taj novi sustav vladanja, odnosno nadgledanje, je obuhvaćalo zapravo jako česta putovanja, obilazak svih provincija, sudjelovanje u tome da je dao sugestije, savjete za unutarnje uređenje područja, za financijsko stanje, za unapređenje domicilnog domaćeg stanovništva, za rješavanje problema međusobnog između lokalnog i rimskog stanovništva, za usklađivanje pravnog zakonodavstva, za reguliranje vojnih odnosa. Imao je dva ogromna putovanja. Jedno je bilo od 121. do 125. nakon Krista, drugo je bilo od 138. do 134. nakon Krista. Što znači da ga nije bilo u Rimu, što će reći da je napravio svoje odmaralište, pod navodnicima u Tivoliju, mjestu koje je bilo 30 km udaljeno od samoga Rima. On nije imao bezgranično znanje, niti ga je mogao imati jer je bilo ogromno u tom razdoblju, ali imao cijeli niz savjetnika koji su zapravo bili arhitekti, mjeritelji, geometri, poznavatelji umjetnosti, što je vezano uz, možemo reći, javne aktivnosti i javne radove s kojima je poticao
ekonomiju, gospodarstvo i blagostanje svoga carstva. I možemo reći da je savjetništvo činilo jako važan element u načinu upravljanja carstva u tom vremenskom razdoblju. Često je pregledavao pogranične postaje, išao na smotre vojnika, a u pravnom smislu je čak uzeo nešto starim Rimljanima pod navodnicima, tako da je podijelio Rimsko carstvo na 4 pravna područja i često je bio sponzor javnih aktivnosti. Htio je da se njegovo ime promiče samo u pozitivnom duhu, ali je osluškivao potrebe naroda, područja u kojem je živio, štovao je posebnosti i nije inzistirao na propagiranju samo onoga što je bilo izvorno rimsko i potjecalo sa Apeninskog poluotoka. Ovo je prikaz rimskog Hadrianovog zida. To je njegova najveća vojna ostavština, čak i fortifikacijska. To je zid koji je napravljen na sjeveru Velike Britanije, ima nešto više od 70 km. Radila ga je vojska u njegovom razdoblju, otprilike oko 118. 119. neki kažu 122. To je bila visinska amplituda od čak 30 metara, ima je nekih 16-17 vojnih postaja, svaka vojna postaja na tom području unutar 70 km imala je, možemo reći, postaju vojnika u kojoj je moglo stati oko 800 vojnika. Te postaje su bile međusobno dovoljno daleko da mogu samostalno djelovati, ali i dovoljno blizu da jedna drugoj mogu priteći ukoliko im je potrebna bilo kakva pomoć. Taj Hadrianov zid je na neki način definirao svjetonazor i vanjsku diplomaciju Rimskog carstva, gdje su graničili Rimsko carstvo sa susjednim područjem s obzirom na recimo Rajnu, odnosno Dunav, i trudili su se pomoću tog limesa kojeg je uspostavio još August, a usavršio ga Hadrian, da se da do znanja da Rimsko carstvo zapravo više nema ekspanzionističkih teži, nego da je zadovoljno sa svojim opsegom koje je bilo na vrhuncu tijekom njegovog prethodnika. Treba ovdje vidjeti dolje poveznicu gdje sam pronašao taj prikaz. Taj Hadrianov zid i danas je moguće vidjeti zapravo u Velikoj Britaniji, a i u nekim drugim dijelovima svijeta. Na višoj, možda vama manje zanimljivoj razini koje su to promjene u carstvu napravljene. Rekli smo pravne zakone gdje je naišao zapravo na nezadovoljstvo onih koji su drugačije htjeli tumačiti zakon, ali on je htio napraviti jedinstveni pravni zakon. Iznimno je teško bilo napraviti nešto univerzalno, a da odgovara svima i da opravda, možemo reći, utrošak energije zbog promjene postojećeg stanja. On kao jedna osoba sa svojim krugom savjetnika jednostavno je bio pod ogromnim stresom. Ogroman stres ga je pratio, to se nigdje nije spominjalo, činjenicu da je volio odlaziti koliko mu je vrijeme dopuštalo, taj tip voli, i da je na neki način se opuštao preko arhitekture i građevinskih djelatnosti, potvrđuju zašto je taj posao bio stresan s jedne strane, a s druge strane zašto je to na pozitivan način pokušavao premjestiti tu negativnost i stres koji je imao zbog ogromnih obveza, tako što recimo napravio mauzolej u samom Rimu, Panteon se napravio zapravo u njegovom razdoblju uz još jednu činjenicu koju ćemo više govoriti. Poboljšao status robovima, možemo reći da je bio nakon Augusta prvi vladar koji se brine za robove. S jedne strane je to bilo ekonomsko ulaganje jer nema ratova, s čime je svjestan da neće biti novog priljeva robova, a zbog čega je želio zapravo dugoročno zadržati, možemo reći, to stanje. Promijenio je pravo obveze magistratura,
odnosno